Za svega minutu potrošenog vremena napravite puhalo s vašim mališanima. Iseckajte nekoliko slamki na komadiće. Kada ste to uradili, sitne dijelove zalijepite dok ne dobijete oblik koji želite. Potom uzmite tri cijele slamke i zalijepite ih. Na vrhove tri slamke prilijepite dva komadića od ranije iseckanih slamki kako biste dobili postolje. Na postolje kasnije zalijepite već ranije napravljeni krug od sitnih slamki. I vaše puhalo je gotovo.